Ivanji, rođen je 1929. godine u Velikom Bečkereku, današnjem Zrenjaninu. Potiče i židovske obitelji. Njegovi roditelji bili su liječnici, ubijeni su početkom drugog svjetskog rata. Otac u koncentracijskom logoru sajmište, majka u duše na ulicama Beograda. U to vrijeme Ivanji se skrivao kod strica u Novom Sadu, gdje je svjedočio Novosadskoj raciji, masovnom hapšenju nakon kojeg je slijedila likvidacija židova, Roma i Srba. Mađarske vlasti uhitele su ga 1944. godine, te je Ivan je deportiran najprije u Auschwitz, a potom u Buchenwald. Preživio je, nakon rata se je realizirao kao novinar, pisac i prevoditelj književnih dijela. 20 godina radio je i kao prevoditelj Josipa Broza Tita za njemački jezik. Ivan Ivanji svjedok naše povijesti. Gospodine Ivanji, naročita mi je čast i zadovoljstvo što ste nas primili u vašem domu i što ste pristali e, na razgovor za naš TV kanal Vida. Pozdravljam vas i prenosim vam pozdrave iz Zagreba od svih vaših štovatelja, a vjerujte da ih imate puno. Hvala mnogo, pogotovo ako je to tačno. Hvala na interesovanju. I zahvaljujem gledalcima koji će imati strpljenja da slušaju sve što ćemo danas reći. Namiravao sam krenuti kronološkim redom. Dakle, da nam za početak kažete nešto o djetinstvu, odnosno o svom porijeklu. Vaši roditelji su bili liječnici koji su u veliki Bečkerek, današnji Zrenjanin, došli iz Njemačke. Oni su krenuli iz odavde da studiraju, već su se voleli kao mladi ljudi, pa su odvojeno studirali, završili, specijalizirali se, pratili se, onda onako lepo, klasično, otvorili ovde ordinacije, pa se venčali, pa dobili sina, pa tjerku, sve onako lepo, klasično, građanski kao što se boje otac i trudio da bude dobar uredan građanin. Dotakli ste u našem ranijem razgovoru, dok smo pripremali ovaj službeni dio, da ste učili, da ste jezik učili od guvernante njemački jezik, ne od svojih roditelja, jer su oni smatrali svoj njemački jezik lošim, ne lošim, nego nepriličnim za onaj kraj. I ne samo to, su... nego ja raspolažem sa veoma malo pisama svog oca napisanih na nemačkom. To nije dobar nemački, jednostavno. Lekari imaju svoj jezik i ne ulaze u finese, a ja koji živim od jezika, mene to Drugačije je drugače. Pošto su bili svjesni toga oboje da ne znaju perfektno taj jezik, Govor banatskih švaba je en užasan dialekt neprijeten. Onda so mi doveli guvernantu, husensko državljanko iz Slovenije, ali ustvari poreklom austrijsko premkinjo Ilze von Schludemann, od katerega sem naučil jezik s tem, da bi primetil, v mom detinstvu nisem poznal dete, ki ne bi govorilo. srpski, nemački i mađarski, bez obzira kojim redosledom, što nije bilo tako čudno, jer moji ispisnici sa Kosova mi pričaju da su i oni znali tri jezika, albanski, turski i srpski, to je bilo normalno, jer sad naravno kako deca govore, to nije to što će odrasli ljudi koji će se baviti pisanjem, da da postoje koriste, pogotovo ako se taj jezik pretvori u njihovu alatku. Kad smo već kod jezika, moram vas pitati ovu stvar. Danas kažu da ovaj jezik koji mi govorimo, nas dvojica i savršeno se pritom razumijemo, da to nisu isti jezici. Zapravo vi, gospodine Ivanji i ja, govorimo dva različita jezika. U ovom trenutku dogovorimo. Naravno, ja sam potpisnik onog pisma o našem zajedničkom jeziku i odmah ću navesti dokaz. Ja kao bivši prevodilac jako posmatram prevodioce Kad recimo Vučić razgovara sa Izetbegovićem, oči mi plate gde je prevodilac. Ja uvijek gledam kad neki ljudi razgovaraju. nema. A kojim jezikom oni razgovaraju? Jedan govori srpski, drugi govori bosanski, ne? Znači, to je njihov zajednički jezik kao i ovaj moj. S tim da je jezik osjetljiva stvar. Jer recimo Zoran Đinđić je govorio ne nemački kao nemac, nego kao nemački profesor univerziteta, znači najviši nivo jezika. A da sam mu prevodilac, ne bi ga pre, pre, pazio bi šta kaže. Ona jednom mjestu kaže ih als serbiša nacionalist. Molim. Na nemačkom. Ja kao nacionalista. Fuj, pa to ne može. To je hitlerovski. Ja bi ga prevodio. Ja kao nacionalno opredeljeni srpski političar. To nije isto. A to filozof ne zna. To mora prevodilac koji zna politiku da zna. Dotaknut ćemo se malo kasnije i vašeg prevodilačkog mandata. Vi ste gotovo 20 godina prevodili za Tita, ali vratimo se još malo u vaše djetinstvo. Ono počinje idilično u jednom krugu jedne građanske porodice, ali nažalost tu idilu prekida drugi svjetski rat. Da. Vaši roditelji vas u tom trenutku šalju u Novi Sad. Novi sad. E, mislite li da su vas poslali zato što su slutili zlo? ili Znali su zlo, pa zlo je bilo već ušlo u, u zemlju. Moj stric, stari brat moga oca, je bio oženjen sa Švabicom u Novom Sadu. On je onda prešao u katoličku veru. Zbog porodica njemu je bilo svejedno jer smo niko od nas nije bio religiozan u familiji. Znači, onda je došla po nas, po sestru i mene i odvela nas u Novi Sad. Pri tom imao sam i jedan polufalsifikat. Na brzinu me otac 40. dao krstiti u reformatsku, kalvinističku veru, jer nam je taj kalvinistički sveštenik Zoltan Sobo bio prijatelj on me krstio onako baš kako se mora, ali u svojoj kancelariji, ne u crkvi. I onda je na krštenici napravio jednu grešku. Naime, stavio je datum krštenja pored datuma rođenja 1929. a ne pravi. Tako da sam imao dokument da sam mađar reformatske vere. I to me je održavalo u Novom Sadu za vrijeme okupacije neko vrijeme. Roditelji su se tada odlučili Mada bi dobili dozvolu I za mamu da pređe u Novi Sad Oni su rešili Da ostanu zajedno I to ih je ubilo I oca i majku Majku na Sajmištu da tako kažem Odnosno u duše gupki A oca je stopovskih šupa Odveli negde i streljali kad ste saznali da su ubili vaše roditelje? Ako ćemo pravo, nikad. To je, pošto su bili nestali, nekoliko godina posle toga je trebalo ih objaviti mrtvim. E sad, da sam otišao sa mamom u Novi Sad, da bismo sigurno živjeli odvojeno negde. I onda bi nas ubili, jasno za vreme racije. Na neki način to se desilo Albaharjevom ocu, koji je izgubio ženo, otišao u ratno zarobljeništvo vratio se, oženio se ponovo i rodio Davida. Da se to desilo, da je moj otac otišao fino kao potpukovnik u ratno zarobljeništvo umjesto da beži iz ratnog zarobljeništva da dođe na mnogo gore, da se on vratio, pa se ponovo oženio čovjek sa 40 nekoliko godina i rodio sina ko bih onda bio ja. Ona je ubijen ili ona je Ala David al, al To je jedno od pitanja za razmišljanje o mojim godinama. Spomenuli ste da su vašu majku, kako pretpostavljate, odnosno ne znam koliko pouzdano to znate, ubili u duše gubke. Današnje generacije vjerojatno nikad nisu čule za taj izraz. Možete li im reći što je duše gubka? E, Nemci su shvatili, mislim, hitlerovci, ajde da budem pošten, bilo je i Nemaca kao prati sestra Šoli i aktivnih boraca protiv nacizma. Znači, nacisti koji su imali tu fiks ideju da jevreje moraju sve pobiti, Stajali su pred problemima, kako? Jer to streljati ili ubijati Ašovima kao Jasenovcu ručnim radom, to je bilo nemoguće za te količine. Ne da ne bi htjeli. Pa se onda smislili pored ostalog i gasnu komoru, a kao proba toga napravili su dvojcu kamiona je jednostavno se šofer izašao i pretvorio i izduvni gas od koga se umire ako čovjek ne pazi u svoje garaži rođeno, je Uveli u kola i iz logora na sajmištu su pričajući da u bolji logor. To bi bilo lakše, manje stražara potrebno tovarili u te kamione i voziti kroz centar Beograda, negde pustili taj otrovni plin u kola, odvezli i stigli mrtvi. To smo, Nemci su rekli gasvagn, ali naši su izmislili tu reč kamion duše gubka, dobra reč. I sigurno znamo da je mama bila u sajmištu, jer je postojao iz marta 1942 jedna ta dopisnica Crvenog krsta koja je ona mogla još da napiše svoje sestri sa par reći, Znači onda je još bila tamo. Poslije toga nema traga, znači sve su... Osim jedne žena koja je tvrdi da je ostala živa, koja je laže, to smo sin i ja proverili, niko nije ostao živ. Zanimljivo je da vi nikad zapravo niste saznali gdje su pokopana tijela vaših ne. roditelja. I ljudi možda nisu svjesni da ljudi poput vas koji su izgubili najmilije, koji su izgubili članove porodice, da je u Njemačkoj postojala služba sve donedavno, ne znam ili još uvijek postoji, da je ta potraga trajala za tijelima sve do današnjih dana. Jeste, se to je. U Arolzenu postoje ta čudna organizacija. која е многу долго радила тајанствено и дописивала се само со доказаним мртвома и онда едвите јаде, Она постои и даде, али код нас дефинитивно нема никакви докази, така да тек неколико години после рата, смо покренули тоа службено да се објаве мртвим да. se kao traže, nešto je to bilo komplikovano po zakonu, rekao bih opravdano komplikovano o takvim situacijama, jer ponegde se radilo i o ozbiljnim nasljedstvima, kod nas ne, ali tako da ako ćemo, složno, ja ne znam da su oni mrtvi. Po godinama bi trebalo da budu, jer... Recite mi, ovaj, vi ste, dakle, otišli u Novi Sad, i tamo ste zapravo svjedočili Novosadskoj raci. Dobro, svjedočili... Vidjeli ne, ne, ste pa to neveć. jutro, krenuli ste u školu i vidjeli to jutro kad se događalo Novosadska raca. Video sam kad smo krenuli veoma hladna zima objave da ne smije da se kreće na ulici, da ne smije da se gleda kroz prozor. Ura, nema škole. Natrag kući. I onda ja... Tu gdje smo mi stanovali na dve kuće od Banovine, u takozvanom finom kraju. Pojma nismo imali, dalje li je moj nešto znao, ali da se nešto ružno događa, to mi uopće nismo znali. Karim to je fin kraj, tu nisu žandari dolazili u raciju, nego policajci. Policajci su bili uredni, dobar dan, koga ima legitimacije, dobro, ja sam imao djačku legitimaciju kao braća od strica, strici strina svoje normalne, ili ima oružja u kući, nema nikog drugog, spadite da je kofer, onako, površno dva puta su bili policajci i te kad smo ponovo krenuli u školu, videli smo koga više nema. Jeste li u tom trenutku kad oni dolaze i pitaju što je u oferima, bili svjesni da oni zapravo traže i vas? Pa valjda jesam na, na određen način, Ste se bojali, pretpostavljam da jest? Ja, ja sam čudati. ti, meni je sve to bilo interesantno. Ja sam još i Auschwitz kad sam stigao pa misli, uš što je interesantno ovo. Bilo je interesantno dolaze od policajci ozbiljni. Najinteresantnije je bilo kad se me onda, 1944. ipak uhapsili i vodili dva ozbiljna policajca s puškom na ramenima kroz Novi Sad do sinagoge, a ja se gledam oko sebe, ima li neko da to vidi. važno. A recite mi, ovaj, ima jedan detalj koji je vrlo zanimljiv, koji vi dodirujete u svojoj književnosti, odnosno u svom književnom radu. Vi zapravo sumnjate da vas je vlastima prijavio vlastiti stric. Ta sumnja... Barem vaše književnog junaka. Ja. jeste, ja uvijek upozoravam da ta knjiga sa autobiografskim detaljima, moj lepi život u paklu, da je i roman, jer ima onaj deo gde oživljavaju mog oca iz ničeg, to očigledno izmišljeno i ima još takvih detalja ali ta sumnja je ostala i ostala je posle razgovora sa bratom od stricom kad je došao tako reći da se oprosti od stare zemlje već je dugo žive u Australiji kad sam proveravao kako se on svega toga seća i njegov otklon moj otac je bio čudan čovjek, a nije se upuštao u tu sumnju pa eto Ostalo je nejasno. Ostalo je nedokazano. I kad su vas odveli u Novosadsku sinagogu, što se poslije događalo? Kako ste vi zapravo dospjeli u njemačke logore? Najprije u Auschwitz, a potom u Buchenwald. Ako Iz se Novog gledamo. Sada su nas odveli u jedan logor u Subotici, još onako odeći onda prebacili još uvijek sve pod mađarskom žandarmerijom u jedan logor zbirni u Baj, preko puta. I u Baj su nas preozeli SS-ovci i stavili u vagon koji je krenuo pravac o I sad to je čudno, tu imam totalnu amneziju. Ja se tog putovanja je trajalo oko tri dana sigurno, ne sećam ničeg. Niste vidjeli natpis na ulazu u logor? Ne. Jer ste bili, u, predpostavljam da ste vlakom u vagonima? Ste bili. U, da, u tim klasično opisanim vagonima, ali to je bila ona jeziva gužva kad je e, pisao komandant Auschwitz-Höss, to sam posljedata vidio, svom ratom drugu Eichmannu da prestane sa tim transportima mađarskih je mađarskih jevreja jer ne znam šta da radi sa njima. Ne mogu gasne komore, a kamori krematorije da izađu na kraj nek malo smanjiti doživljaju. I zato sam pao u grupu jer Auschwitz nije znao šta da radi sa tom grupom s kojim sam ja stigao. Tako da smo mi tu desetak dana bili, a da nisu znali šta sa nama da rade, osim da izađemo na te apele, na, te, na ta prebrojavanja. I onda sam bio u grupi koja je prebačena u Buchenwald. Tako da ja ošvitski broj nemam, nego Buchenwaldovski koji se nije utetivirao, ali se zapamti, 58.116. Tako da sam ja Buchenwaldovac, što kaže Jorge Semplu, nadam se da ste ga čitali. Jesu, da. E, sjećate li se, vi zapravo svoje, e, svoj boravak u Auschwitzu i Buchenwaldu opisujete prilično drugačije od drugih zatvorenika. Prva rečenica koju sam pročitao, vi kažete učinilo mi se jako zanimljivo, kao malo prije što ste rekli. No. Pa gledajte, mainstream je da se kuka. Od Elija Vizela do Imlija Kertesa, ako hoćeš da budeš zapažen kao žrta, aj onda imaš da kukaš kako je bilo tražno. I još da preteruješ ako može. Onda dobiješ i Nobelovu nagradu i sve što treba. Ako govoriš drugačije, kao Semprun, na primjer, ili manje poznati, ali sjajni Štefan Esel, zapravo Hessel. Štefan Hesel koji je dva puta bežao od Nemaca, koji je kao francuski jevrajn komunista već bio u Londonu, pa se padobranom vratio da radio pokret, pokretu otpora. A taj je Hesel, ako ćemo tako, esel sa 93 godine napisao jedan bestseller, Pobunite se, gdje kaže mladima, pobunite se, mi smo se pobunili. zbog čega da se bunite, otkud ja znam, to je vaš problem, ali pobunite se. Pobuna je dakle važna. Je li bilo pobune u njemačkim logorima? Bile. Kako je to izgledalo? Pob... Ja znam da je postojao organizirani pokret otpora, koji je, kako vi pretpostavljate i vama spasio život. Jeste to vrlo moćan i to smo posle rata lako ustanovili u Memorijalnom centru arhivima Buhunvalda. U Buhunvaldu su bili veoma moćni. Oni su imali jedan takozvani internacionalni antifašistički komitet, čiji je predsjednik, to je generalni sekretar, uvijek bio nemački komunista, a po jedan član je bio iz svake zemlje koja je tu bila zastupljena. Jugoslavije je to bio Rudi Supek. Na to pouzdano znamo, imao je Supek iz probleme svoje poslije rata, kad je bio proces Mauthausen. I on je ozbiljno vladao situacijom, i recimo izbrisao moje ime kad je trebalo da me vrate u Auschwitz, jer Buhrvar nije umeo da pobije na veliko, nego su me prebacili u jedan recimo prijatan logor u Niederorschelu, gdje su opet kapo i lekar bili članovi tog otpora. Tako da sam zahvaljujući tome Preživio je tamo u Nidaroselu, se upoznao sa sociologom H.G. Adlerom, velikim sociologom koji je posle rata u Londonu pisao je sociološke i biletističke knjige. Tako da je to, to, to je naravno dugačka priča. Vi, pišući o logorima, dotaknuli ste neke teme o kojima se nerado govorilo kad se govori o logorima. Recimo, nešto što sam čitao vaše, ostalo mi je u sjećanju, recimo pisali ste o javnim kućama Jega. koje su djelovale unutar logora, gdje su seksualno izrabljivane uglavnom zatvorenice, a usluge te javne kuće su zapravo koristili zatvorenici koji su bili vjerni u Dobro, ali ja to nisam napisao to pominje je Eli Wiesel kad priča o Švicu. Uh -huh. To pominje sam Sam Plun detaljnije. Uh -huh. Ne kaže da li je on to koristio ili ne. Mogao je jer je bio na funkciji. Ja u jednom svojoj knjizi koja da li je izašla na srpskom ili samo na nemačkom, bi morao da razmislim. Ja i kažem, sem prunu, ti i ja nismo isto. Tebe smo se više bojali nego Esesovaca. To je prvi čitav rukopis, jer njega tamo mnogo spominjem, dugogodišnji direktor Memorijalnog centra, profesor knjige. On me pitao da li ja hoću taj deo da izbacim, da li sam rekao ne, neko ostane. I to je ostalo i sem Prun i ja nikad nismo o tome razgovarali, često smo sedeli za istim stolom poslije na dobrim ručkovima i večerama. A čini mi se da mi je odgovorio kao što priliči književnicima svojim romanom. Teško je to prevesti na naš jezik. Der andere mit meinem namen onaj drugi koji je nosio moje ime. De to donekle hoće da ispravi, da nije, da nije to tako strašno kao što sam ja to pisao. Direktno o tome nismo razgovarali. Svi znaju natpis koji je stajao na ulazu u Auschwitz. Arbeit, Arbeit macht drei. Da. međutim, da li pitate sto ljudi koji natpis je stajao na ulazu u Buchenwald, niko ne bi vjerojatno znao, pisalo je svakome svoje. Dobro, to je to. A što je to znači? Što to znači? To je bilo podmetanje. To je napisao i iskovao onaj, no kako se zvaše, dobro, koji je bio osudjen, a u stvari je bio iz ove njihovog univerziteta slobodnog koji i sa tom rečenicom i sa načinim slova koje nisu bila germanska, će da napravi određen otpor koji je uspeo. To je danas tamo stoji i pokazujemo ga to su. kako tumačite vi taj napis svakome svoje? Pa tako kako je on htio. Svakome svoje, to znači dobiti štijesec ošte svoje. Što su vam davali da jedete tamo? I jeste li imali barem dva obroka? Ne. Mi smo imali bajage tri obroka bez kalorija. Tako da, ja sam to negdje i pisao, zamislite da ćemo kao slobodni ljudi jesti iz plitkog tanjira. Ne sam mislio, pa ne možda se najdeš jedan litar te takozvane čorbetog čorbuljka od repe bez kakvih kalorija, ne možda se zasitiš. Mada je i to iz logora u logor, mislimo na radne komando se buhunvada bio različito jer u tom Nider, Oršelu sve bilo drugačije. Mali logor oko hiljadu zatvorenika, kuhinja koja je kuvala i za ss i za nas, kuvar isti, neki čuveni komunista, kuvar iz Praga je bio taj, on je uzimao iz esesovske hrane i smo dobijali sasvim pristojno jelo. A doktor Charles Odik, koji je bio tu logorski lekar i koji me uzeo nekako pod svoje, to zbiljno, mislim, poslije logora mi je predlagao da me usvoje, da dođem u pariz on je dobio ekstra pakete, jer je njegov rođeni stari brat bio američki general vas duhoplovstva. htio da bude francuski general, jer je mra, bili su svađi sa porodicom de Golodikovi. Tako da su tu dolazile šunke, sirevi, rakije, viski i svašta. I to je bilo dovoljno da nas nekolicinu, opet je to nekolicinu koju je on probrao, doktor Rodik, Čašćavao, jeli smo. Dobro smo jeli toga. Ja sedeo kod njega, čitao Pirandela i niče. Apsurdno. Koncentracijalnom logorom. To ne smije da se kaže javno. Jer... Uh. A doktor Odik je posljedata bio radonačenik Severa. I tako mi ja sam ga posjećivao onda u sever, spazite, Sevr nije Pariz. Naravno je Pariza, ali nije Departement Paris, nego Departement saint I dobro, sa Odikom i sa Adlerom sam se družio do kraja njihovog života. Što mislite, gospodine Ivanji, za vrijeme vašeg boravka u logoru, kad ste osjetili da ste najbliže smrti? Iz tog Niderošela su nas poslali u logor Langenstein Cviberge, gdje je zadatak bio da se od rada pobiju svi. I da je bilo gadno, mislim, tamo je spretila smrt svakodobno, a opet sam na apsurdan način i tamo izvuko relativno komotnu živu glavu. Mi smo došli, nije da došla Bajagi kao stručni radnici. Postoje veliki i mali logor u U Velikom su bili samo oni koji su kopali tunele, a nas su čuvali kao stručni radnike kad bude krenuo rad tamo. Znači mi, to je u ovom slučaju Adler i jedan češki drug, Pražek, smo vodjeni gore od tunela, nismo imali šta da radimo, što mali SS-ovci ne bi znali. Adara su stavili u jedan tunel, stavili ga pred jednu veliku pisatiju mušinu, dali mu papir, on je sad logarski pisar, a nije malo šta da piše. I onda je počeo sebi da piše pesme svoje. I onda najde jedan kapo, to je to od ovih logoraša koje su radili za Nemce, pogleda, zanimljivo, je bi umio ti da napišeš ljubavnu pesmu moje devojče. Ovaj mu izdiktira nešto iz svog života, on napiše lepu ljubavnu pesmu, ovaj mu prati hlebom, to postane moda. Esesovci i Logorski su tražili od njega da im piše ljubavne pesme, biografije stihovane i tako dalje. On je to naravno radio. Da ga mali esesovci ne bi dirali, je dobio logorski pisar, ruk, to što je bilo vrlo važno imati nek. Ja kao kurir logorski isto, da me ne diraju. Zanimljivo je, kad smo izašli onda zajedno iz logora, on je sve to sačuvao. Ja sam sve bacio i dao da se spali što smo, što smo imali odelo i dobio. Dakle, svu svoju logorsku imovinu vi ste odlučili Be, spali? nisam mogu na što imao, nego to kad su nam dali nove prvo neke uniforme, ja sam to spalio. Ano je uniformu svoju spalio, ali skinuo je trake i ovo sačuvao. I sad ja sam ga... Posle rata posetivo je, dopisivali smo se i pomene on mene u jednom svom romanu, ja njega. Znam da je to sačuvao, ali nije htio da objavi. I posle rata njegov sin, koji je sada samo pet profesor Emeritus u Londonu, kad je izdao celokupne pesme H.G. Adlera, na promociji u Beču, ja sam ga pitao je li sačuvao te pesme, kaže da, pa što nisi stavio? Pa tata nije želeo. Pa su sačuvane jesu. Pjesme koje je on pisao u logoru sa ss eto, To, to, to nije, nije pesme, ali je time spasavao živote, i istorijske to. Mislite da ga je bilo sram? Nije želeo, da. Bilo ga je sram, mislim neopravdano. A dobro, to je bila njegova želja i on je autor. I to stoji u nekom literarnom arhivu je njegov sin to dao, ali nije dostupno javnost. Kakva je, gospodine Ivanji, bila sudbina tih kapova e, nakon oslobođenja zatvorenika? Dakle, u logorima smo imali logorske kapove kojih koji ste se, kako sami kažete, bojali više nego nacista. Veoma različito. Što se tiče našeg dobrog kapova iz Nideroshela, Odik je svedočio, on je odmah pušten iz zatvora da je bio borac otpora zapravo. A drugi postoje ona je Hohutov, Hohutov je sjajna drama Namesnik, je gdje govori o čovjek koji je Cijan Kali upotrebio za Auschwitz, koji je o tome obavestio Vatikan i Švedsku ambasadu za vrijeme rata, znači igrao je na dve strane, ali ko se onda je izvršio samobistvo, kao mnogi pametni od nje, na čelu sa Hitlerom. Jedna vrlo zanimljiva stvar koja svjedoči o vašoj vitalnosti i o životu kao takvom, vi nakon što ste oslobođeni iz logora, da imate 16 godina, je tako, vi se zaljubljujete odmah u jednu Njemicu. To je bogom dano. Mi smo sedeli tamo dva i pol meseca u tom Magdeburgu, mi to znači 2000 jugoslovanskih ratnih zarobljenika i nešto malo logoraša. Imali sve, i te paketiće američke i hranu američku i... a nemci bukvalno ništa ko nije imao neku okućnicu nešto što je bila moda da se imaju te vikendice kraj gradova onda je bilo logično tako da je vama te moje ispisnice bila srećna što je naletela na mene a ne na nekog in kasneje ruskog vojnika. In dobro, to je trajalo, dok nas niso vrnili. Mnogo, mnogo kasneje sem v Magdeburgu sa svojo um, ženo in razmišljamo in, kaže mi neko, žena sa tem neobičnim imenom, eva, luje, postoji. to mora da je ona i po godištu, da li hoćete kontakt s njom. Ja se dogovorim sa ženom, objavljeno svuda da ću da čitam, ako nju to interesuje, ona će doći na književno veče. Ako dođe i predajemo se i obavezno cveće koje ću dobiti, u pola njoj, pola svoje žene, tako mi sve to pripremili. Niko se nije pojavio, ja je nisam potražio. Pre neku godinu sam pisao nešto za neki časopis u Magdeburgu o tom logoru bivšem i dodao rečenicu evo ako si živa mislim na te Jeste stvarno mislili na Kako da ne? Pa, kako ide, onam prva ljubav, zaborava nema. To bila velika ljubav. 16-godišnjak sa 16-godošnjakinjom posle logora. Vidim da vam još uvijek izaziva emocije, a prošlo je već De. 78 godina. Jeli? Pa dobro, jeste, bilo je posle i drugih žena u mojom životu, pa i tri braka, tako da. i ovaj detalj je o vašoj zaljubljenosti govori i o jednoj crti vašeg karaktera odnosno o jednoj plemenitosti vi nikad niste e, krivili Njemce za ono što vam se dogodilo i u svom pismu u svojim knjigama u svojim novinskim tekstovima izričito pišete nemojte govoriti da su to napravili Njemci, to su napravili nacisti kao što nije lijepo da za sve stvari za koje je kriv Slobodan Milošević, da se piše krivi su Srbi. Dakle, nikad ne uzimate kolektiv kao odgovoran, pa ni u slučaju Njemaca, iako ste... Ne, jer tu postoji nemačka poezija, nemačka literatura, ajde opet Goethe, Goethe, Schiller, Heine, na vrlo važnom mjestu. Što me je zanimalo, tamo puno jedne police sa knjigama o GT, ja mislim da me iznenada najmenuju za profesora nemačke istorije književnosti, ja bi vrlo lako ta dva semestra sastavio o što, sve što se o njemu laže, što se ne zna o njegovim ljubavima, o I gledam sad sad skačem na ovo razdoblje poslije ovog rata. Dakle, taj nekakav sud u Hagu je utemeljen da bi se ta krivnja individualizirala, a nakon što su sva ta suđenja završena, danas samo postoje prepucavanja na ovoliko su osuđeni Srbi, na ovoliko su osuđeni Hrvati, na ovoliko su osuđeni Bošnjaci, a zapravo nisu osuđeni ni Srbi, ni Hrvati, ni Bošnjaci, da, ne nego su osuđeni konkretni ljudi s konkretnim... Ali ja sam od prezidenta. početka bio protiv tog suda i o tome sam pisao u Nemačkoj Zašto? Što? Pa vrlo jednostavno. Ako ista instanca optužuje sudi i izvršava, to je ko naša udba i goli otok. To nije erimsko pravo. Ne može. Ako nemaš odbranu i nemaš treću instancu koja izrečava kazna, to jednostavno nije sud. To je osveta. U Njernbergu je bar bilo jasno, to je bila osveta, to nije bilo nikakvo suđenje. Tu su zajednički Sovjetski savez, Amerika, Engleska i Francuska nastupili da obese najgore ratne zločince. Mislim, kako sudjenje? To nije suđenje, to obojagi. Ogromna korista prevodioce, prevođenje, i to još prevođenje sa mašinama je izmišljeno za Nürnberg. Pa mislite li da je Hag na koncu koristio ili štetio našim društvima? Štetio. Zašto? Pa a zato što je neozbiljno, što se pozivamo na njega, a to je da kažem fuj, ne, ne priznam ga nije novo, ne kažem to ovdje, pisao sam o tome, nema ču imam esej koji je objavljen u jednoj takvoj zbirci. To od početka još dok je Milošević nije, dok je on čak sarađivao sa to je odgovaralo tim idejama diktatorskim. Ne, ne valja, ne, ne priznajem. Kao što ne priznajem ni ovaj genocid, Genocid, ta reč kako se danas upotrebljava, gotovo je uvreda za one koje su ginuli. Jer, sad ću opet da govorim protiv dlake. Srebrenica. Pa nisu u Auschwitz došli autobusi da odvedu starce, ženu i djecu pa da idu u Švajcarsku. Kao što su Srebrenicu dolazili autobusi i odvozili starce, žene i djecu na slobodnu teritoriju. To je užasan ratni zločin. To nije genocid. Ne, ne prihvatam, to, to nije, nije pravilno. Kažeš, to je pravilno. Kaži što je istina. Strašan, neoprostiv ratni zločin koji su blokasiljali neki sveštenici pravoslavne crkve, to nie jest dowolny. A u Buchenwaldu sam srewa jeden hmm. pod jednego szeftenika wegetarianca, który powiedział, pa za pilić je swaki dan genocid. Myślę, na co się chce ta rzecz? Ubijanie pilić, je genocyn. nekako karikiranje, odnosno nekako pretjerivanje s pilićima, a genocid u Srebrenici je potvrda Međunarodnog suda u Hagu, ali vi, kako ste rekli, taj sud ne simpatizirate, pri, ne priznajete, pa imate ovakav stav. I moram primijetiti da dosta često vaši stavovi odudaraju od onog što su E nekakva mainstream. društvena očekivanja, Ješte, odnosno da, da. mainstream. Hajde odmah da dođemo na jedan primjer kad su postavljali e, oznake, ne znam, spomen oznake za žrtve holokausta koje su u obliku malih e, mesinganih cigli Ješte. koje se stavljaju u zemlju ispred zgrada, otkud su odvođeni židovi. Vas je silno razbjesnio taj način obilježavanja. I jest. Znači, to sam pisao. I... A zašto? Zato što je način na koji je taj, kako se zvaše, koji je to izmislio nemački propali umetnik, koji je odmah to prijavio patentnom zavodu i koji je za svaki takav otisak kako je on to izmislio i sa njegovim, naplaćuje debelo. Tako da je on svoj dolazak u Zređanin naplatio M što je došao, M za svaki kamen dobio. I kad sam razgovarao s njim i rekao mu da ja to smačam svinjario, on što da je poznata autorska prava, ja sam to patentirao, to je moje. I ja sam onda rekao, to je trebalo drugačije, to je Treba označiti, po mom mišljenju bi bilo bi logičnije na kućama da se označi. Ako se htjelo kamen spoticanja, mogo se naručiti od nekog domaćeg umjetnika nešto što će biti drugim tipim slovema, pa ajde onda tušite se autorski šta je šta, ali da taj čovjek zaradjuje na smrti mog dede i Bake i roditelja i još mene i sestre. Da vi ste sestri. živi dobili to obilježje? Jeste, pa to je grozno. I to sam protestovao. I rekao sam, pravilno bi bilo da stave na tu moju kuću, nije slučajno, nije rodna, ali sam se kao malo dete doselio gdje je bila i, bio i naš stan i ordinacija, posebna tabla dr. Franja Ivanje, posebna tabla doktor Ida Šomla Ivanje, Da lepo naprave repliku tih tabli, da je vrate i preko toga stave natpis ordinacija zatvoreni, lekari ubijeni. Mislim, tako nešto. Da. Moja preporuka. Inače, još jedan ovaj dosta neočekivan stav od čovjeka koji je prošao sve što ste vi prošli i je to da se vi protivite nečemu što nazivate kult mrtvih. Ne. To mi je bilo zanimljivo čut. Možete mi samo malo to pojasniti. Čak ste ovaj, govorili u nekom kontekstu gdje imate jedan odmak, čak i od kulture spomenika, spomeničke kulture, postavljanje spomenika. Ne. Uh, što je ta kultura mrtvih? Što vas je to zasmetalo? Ja to govorim u svoje Kult ime. Mrtvih, da. Mislim, govorim o svoje o svoje generacije, a uvek kažem šta će naši potomci želiti da sačuvaju uspomeni koje uspomene da imaju koje spomenike imaju, to je njihov problem. Mene to ne zanima. Moja žena, naravno ja smo se davno dogovorili. U Beogradskom Novom groblju ima jedan kuc, kao baža i ružičnjak, gdje je čovjek pože da naruči da se svoje pepeo tamo prospe posle kremacije. Smo davno, davno utvrdili da to hoćemo, njen Pepeo je tamo, bit će moj tamo. Mada mi Vajmar Vajmar nudi počasni grob, 70 godina ako umrem negde blizu njih ili me neko mrtvog dopremi kod njih. Čast, počasno građanina Vajmara, grob, para nisu dali. Vaša izvorna želja zapravo je bila da vam Pepeo raspu u Dunavu, koliko... Sam da, čitao, to, to, nije dozvoljeno. Ali to nije, pa zašto ne, pre, ne prekršit prekršiti zakon posthumno? Komplikovan. <laughs> Komplikovan. Ako moj sin Ovaj... Da ne bi imao tu komplikaciju, ja sam i testamentarno utvrdio da se to tamo rad kremira i tamo ojde. Pisali ste svoje domno jednoj pozivnici koju ste dobili iz Hanovera na kojoj se spominje nešto kao mogućnost da bi mogli biti Uh, odnosno otvorilo vam je prostor razmišljanju hoću li ja biti zadnji čovjek koji se sjeća pakla Auschwitza i Buchenwalda. To kažete Hanover? Uh, to je bilo na jednoj pozivnici koju ste dobili iz Hanovera, dobro. tako ste Pisali. Dobro, ono e, dobro, i, I rekli ste da se bojite te situacije gdje bi vi bili zadnji živi čovjek koji se toga sjeća i time automatski vječno povezani s užasom koji ste tad preživjeli. Da, da, to se moje sin ja često zavitlavamo na tu temu, on mi to preporučuje. Ako, ako sam vredan pamćenja, napisao sam nekoliko knjiga, Pre svega ne mislim na Logorske, nego na Dioklecijanu, Konstantina i Julijana i tako. Napisali ste vi jednu desetinu i više knjiga, nemaš ne... nekoliko. Pa, da, ali nema, nema sve veze sa Logorom. Naravno, Logor, naravno, je interesantna tema za... Vi se prije svega osjećate kao književnik, koliko sam shvatio iz vaših ranijih istupa. Jeste, pa to radim. Ali vidite, generacija mojih ovih unuka tinejđerka, njih dve bljeznakinje izuzetak, oni sve znaju zbog mene. Što generacija pojma nema nijuče. Ja jedan put, nedavno sa unukom koja se smatra kao intelektualkom sa 17 godina, pomenem onako usput staljinizam, šta je to? Pa, znaš za staljin? Ne. Ne to? znaju. Sad dolazimo na vrlo A kamo li za logore da znaju da 17 Sad dolazimo na vrlo zanimljivu temu sjećanja na holokaust. Prvo, vi ste imali čak problemi sa tom riječju holokaust. Zato što su u tim logorima stradali ne samo židovi, nego i homoseksualci, jehovini svjedoci, Jeste, uh, komunisti, uh, asocijalni ljudi, odnosno ljudi koji su takvima kojim, koje su nacisti takvima vidjeli. I ono što je vrlo zanimljivo u temama koje vi dodirujete jest to da pišete o sjećanju na jedan neobičan način. Zapravo ukazujete da se nitko nič ne sjeća. Mislite li da se tako za 20 godina ili se to možda već događa, niko neće sjećati ni tog holokausta. Da će to sve biti svedeno na nekoliko suhih rečenica. Gotovo da sam uvjeren u to. Pa ne može sve da se pamti. Istorija je jako dugačka. Inače predlažem hebrejsku reč šoa. Što doduše isto jedna na opšta reč koja je, kako se prevodi, stari hebrejski, to je uvijek problem. Znači nesreća, katastrofa, nešto uopšteno. Ali se zna ipak na što se mislija. Kod Holokausta već postaje šta sve nije Holokaust. To kao i genocidi, kao te pobodne reči. Hrvatska je s ove godine, došao je red na Hrvatsku da predsjeda tim međunarodnim odborom za sjećanje na Holokaust. I Hrvatska predsjeda. Međutim, Hrvatska ima cijeli niz problema sa svojim sjećanjem na Jasenovac, na masovna ubojstva Srba, komunista, također homoseksualaca, židova, prvenstveno Srba zbog ovog zadnjeg nesretnog rata. I e, imali smo situaciju doslovno gdje je ploča za dom spremni stavljena u neposrednu blizinu mjesta gdje se nalazi taj Jasenovac. Gdje se gdje postoji nekakav pjevač popularnih pjesama, neki nacionalist, koji uzvikuje taj pozdrav za Dom spremni što je ustaški pozdrav, ne. prije svoje nekakve pjesme. Na prvo viđenje svi bi u tome vidjeli problem. Dakle, ne, ne. kako to da Hrvatska predsjeda s jedne strane uh, sjećanjem... Uh, Takvom, takvom, vrstom organizacije, a s druge strane još nije zapravo riješila svoje probleme sa sjećanjem na vlastite Nato to ja ne umijem odgovoriti, nego samo dodatna pitanja postaviti. Zašto se Hrvatska članica Evropske unije sada i ne ugleda na Nemačku, gdje reč hajl, što u stvari ne znači ništa, to je stara reč, Zabranjena. Goni se po zakonu. Ne možeš reći Heil. Jer to podsjeća na Heil Hitler. Bez obzira što je to stara riječ? Bez nekakva... obzira što je to u stvari latinsko Dakle, sale. ne moraš reći Heil Hitler? Dovoljno ne, ne, ne. Kažeš Heil. sumnjivo je, da. Oni su nekog Engleza koji je nešto tako po Nemačkoj radili osudili na dve godine zatvora. Po službenom postupku. Ne mora da bude prijava. Znači, ova moderna Nemačka, vlasnjena nevećina stanovnika, ima te zakone koje su, su veoma, veoma strogi, možda čak i preterani ponekad, samog stanovišta. U Americi to nije tako, ne nema se toliko do te mere preterati. Ali rede, jer nemam ja pravo da dajem preporuke hrvatskim vlastima, ali bilo bi zdravo da oponašaju u tom pogledu malo. Znači, meni je hrvatska himna u pamćenju, jer himna Kraljevina Jugoslavije, kad sam bio dete, je počela sa prvom strofom Bože pravde, mi se sviđa, to je jedna kafanska pesma o Kraljeviću Marku. Druga, lepa naša, treća na prezastavi slave neka slovenačka pesma, četvrta opet iz Bože pravde. Znači kad god ovdje kod nas kredu sa Bože pravde, kažem protiv čega ništa nema, meni odmah dođe lepa naša, puna flaša smo mi pevali. Koliko ste vi zapravo država promijenili, a da se niste makli iz kruga od 300-400 kilometara, izuzimajući to progovom spolu umereno. Kraljevina Jugoslavija, kraljevina Mađarska, bez kralja i mora. Onda razne varijante Jugoslavije, pa Savez Jugoslavije i Crne Gore, pa sad je to Srbija. Hajde da se vratimo još samo malo na Jasenovac i, i ovo predsjedavanje Hrvatske odborom za sjećanje na holokaust. Dakle, s jedne strane imamo ovaj problem, to je primijetio i jedan autor u Jeruzalem postu i Viktor Ivančić je pisao isto u tom stilu, tu sam izvadio i citat, ali neće biti potrebno da ga čitam. S druge strane, možemo li to uzeti kao šansu da se Hrvatska izbori s tim ogromnim kako, problemom? Jer s jedne strane, Imate negatore Jasenovca, ali imate ljude koji su protiv toga, koji ljude poput, lupo je da kažem, poput mene. Naravno da ne, ne mislim ništa dobro o Jasenovcu. Dakle, lome se nekakve dvije struje u hrvatskom društvu, a možemo li ovo uzeti kao nekakvo guranje te zemlje u pravom smjeru? To je naravno pitanje za hrvatsku vlast, jer podeljeno društvo mojima i u Nemačkoj grupica koji kažu da ne, nije postojao ošvecni logor i da je to izmišljeno. To je pitanje vlasti. Naravno da današnja Srbija i današnja Hrvatska fino pomažu jedna drugom s tim što odmažu, jer film Dara u Jasenovcu je tako loš, ako naopako glup, to samo dokazuje, pa ja da tamo ničeg nije bilo, jer to kako oni to prikazuju, to je nemoguće, to je A treba recimo jedan dobar film jednog dobro hrvatskog reditelja na tu strašnu temu. Strašne teme su dobre za film. Mislim, a ne može se to pokazati ako se strana zla, ako se Mephisto prikaže u svim nijancama. Mephisto je uvijek zanimljiva uloga od Fausta. Mm -hmm. Faust je dosadan. Mephisto je zanimljiv. Te ubice koje ne ubijaju kao nemačke ubice zato što je naredjeno, nego što zaista uživaju u ličnom, lučnom radu. Ali to je zadatak za glumce Sad, Izvinjavam se što odao, ja Ne, liju, ne, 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 bo, lije, bo, ne, vrlo zanimljivo ste to rekli. Hoću da dodinem još jedno pitanje. E, Jasenovac se vrlo često zloupotrebljava u dnevno političke svrhe. Govorio sam o e, njegovoj zloupotrebi, odnosno o silnim problemima koje Hrvatska ima, koje Hrvatska ima hrvatsko društvo sa, sa sjećanjem, odnosno sa, sa tim logorom smrti kao činjenicom. S druge strane, u Srbiji se događa nešto vrlo slično sa sajmištem, nažalost. Ja sam obišao to sajmište prije nekoliko godina, to je bio jedan zapušten prostor, neobilježen, te topovske šupe, odakle odveden vaš otac. S time se praktički u Srbiji niko ne bavi, dok u isto vrijeme, to je naravno licemjerni no, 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 vlasnik. No, no, ja Aleksandar sam... Vučić najavljuje da će otići on privatno u Jasenovac kako bi se pogodio, Nema pa onda privatno. se tu stvori nekakva politička tenzija. Da, on da kaže privatno, ne postoji privatno. E, predsjednik vlade Tiringije Ramelo je, je htio na moj rođendan da dođe privatno. Prvo su mu njegove rekli, ne možeš ti da ideš privatno, idu dvojeca bezbednjaka s tobom. Čim idu dvojica bezbednjaka, to je trebalo prijaviti srpskim vlastima da oni dolaze sa pištoljima i šta ja znam. Znači njega su dočekali srpski bezbednjaci. je imao rep od četvorice bezbednjaka. Odmah je pozvan predsjednik vlade jedne nemačke pokrajine u vladu Srbije. To nije mogao da odbije da položi venac tamo na onom čudnom spomeniku na sa. Mora je to da položi. Znači, ništa od privatne posjete, čak ni ako si predsjednik vlade jedne pokrajine, jedne federalna zemlja, kamoli, kako može Vučić, koji je ogroman bezbednostni problem pre svega, da ide bilo gdje privatno. Pa ne ide, pa mislim, trebalo bi s njim da ide desetak sekretara bezbednjaka i tako dalje, da bude bar toliko hrvatskih bezbednjaka. To ne može privatno, to, to se treba dobro dogovoriti i polako je onda to još preko toga političko pitanje. To dakle, je on... Jasenovac se koristi u dnevno političke svrhe, a to ne bi trebalo... Dovoljno je, dovoljno je strašno, da, dovoljno je strašno, a srećom tamo je sjajan spomenik Bogdana Bogdanovića, taj cvet Bogdan je bio silno ponosan na njega, ali da će tako sjajan biti i važan, to ničak ni on nije znao. Kako ste doživjeli masovno rušenje antifašističkih spomenika, koje je naročito zabilježeno u Hrvatskoj, preko 2000 spomenika i spomen, spomen obilježja Ne znam baš kakva je situacija u Srbiji, nis, ne znam da su ih rušili, znam da su ne neodržavani... Ne, ja sam dosta ravnodušan prema spomenicima. Zašto? Zašto me briga? Ne bi voljeli da vama dignu spomenicu? Fuj! Makar ploču ovdje je živio Ivan Ivanji ili nešto? To nije moj problem. Postoje knjige. Kao spomenici? Pa to je važnije, to ako bi ostalo pa čak da se nađe neko da i pročita to ne znam, to je opet u moje porodici. Moje su ove Andreve, dobro, najstarija unuka je bila već kao studentkinja u Buchenwaldu i poznala se sa Semplunom i sa tim starim logorašima. Sa ove dve unuke po Andreju smo bili zajedno u Buchenwaldu otiše pred svega da gledaju onaj istorijski kako da kažem putokas koje je tamo stana otvorena izložba to tamo ja nisam išao ponovo jer sam bio na otvaranju to meni dosadno kad su izašli zajedno smo otišli u taj mali krematorijom Buchenwaldski koji je ostao i koji je tu gdje su vidjeli kuke za koje su vešali za one tri peći koje su tamo postojale za mabrzinu. Kad su one poslije toga zamišljena sele tamo na stepenik i Jovrć, olakšanje. Prešlo vreme na tebe, na vas, djecu, baš me brinu. Vi ste nakon drugog svjetskog rata razgovarali s nekim SS-ovcima. Ja, li sa razgovarali. Zadovoljstvom. Sa zadovoljstvom? Što, što vas je zanimalo i kako su so oni nastupili prema vama kao bivšem u zatvoreniku logora? Najzanimljivije je bilo u Altoseo gdje nemačka austrijska literar mehana, što ne znači neka poslanska mehana, nego mehanička prava, jel je na to aludira. Ima lep stan tamo na jezru Altoseo koje se može koristiti ako se čovjek javi na vreme, pa onda dvije ili četiri nedelje dobije tamo sve jako lepo. I to se zna u tom malom selu da je to, da tu dolaze pisci. Tako dakle, da gdje smo mi išli na Lučak odmah u Komšiluku, taj je odmah znao ko sam, šta sam ja rekao da ne kompliciram novinar već je bila Srbija, da. Kaže, ima jedan bivši ss koga je jako interesuje istorija. Da li biste htjeli da ga posetite? Ako on jeste, da. I odo smo žena i ja taksijem gdje su rekli nekde vrlo lepo u visini sa pogledom na sve i Tu negdje imam njegovu autobiografsku knjigu. I on priča, pored Ostalog je bio šef Gestapo i u Beogradu, poslije u Budimpešti. I o lepom vremenu koje je u Beogradu proveo za vreme okupacije. On, naravno, nikad nije bio nacista, srčo je Bože, on je bio borac protiv komunizma. I onda je pričao i o tome kako je Eichmann otimao vagone koje su njemu bili potrebni u Budimpešti za slanje stvari na front. Zamislite te gluposti, kaže on meni. Ja ga pustim tako da se ispriča do kraja. Ja ne kažem, možda vas se nisam do kraja predstavio. Ja, ja sam novinar, ali ja sam bio jednom od onih vagona što je vaš prijatelj Eichmann vama oduzeo. Ja sam u stvari i komunista i jevren. I tu je on prebledio potpuno. Moja žena ima veliku letnu tašnu kod sebe. I vidimo na lice da on očekuje da ćemo sada izvadimo uze iz te tašne ili ga ubiti ili ga kidnapovati da... išta što prođe taj moment, ja mu dam ruku, on da ruku. Kako ste gledali <laughs> na osvete, obrženja. ali doslovno na osvete, koje je izraelska država imala kad su u pitanju. Tako neki nacisti koji su izbjegli, uspjeli izvjeći suđenja, pobjeći u Južnu Ameriku, njih je Mossad doslovno tražio i ubijao. Jeste, pa čitali smo o tome detaljno. Kažem, svaka im čast, što Nemci kažu, nije moje pivo. Nije moje, nije, nije, nije moje problem. Ja bih volio da je bilo moguće da Nemački sud osudi Nemačke ratne zločince. To nije moguće. Sad izmišljaju neke starce da izvade iz staračkog doma da im sude što je bila sekretarica u Dachau ili tako nešto. To je kasno. Zanima me jedna stvar. Vi kao preživjeli logoraš nažalost dočekali ste u svom vremenu da se ovdje ponovo otvaraju logori za ljude sve to kraj one milijun puta ponovljene fraze moramo se sjeća da nam se ne bi dogodilo ponovo, evo nama se dogodilo ponovo, može li se svijetu dogoditi ponovo i zapravo može li svijet uopće na sjećanju graditi bilo kakvu politiku, obzirom da znamo koliko je sjećanje varljivo. Sad mi je žao što nemam tu da bukvalno citiram Stari Zavet, gdje je prorok Samuel kaže idi osveti Amarićana i sve ih ubi muževe i ženu, decu i odojčad, magarce i kamile. Sve ih pobi, reče gospod. On? To nije poziv na genocid. Mi se u Bibliji. Šta ćemo? Starije knjige nemamo na tu temu. Jevreski bog poziva na genocid. Pa... Takav je. E, gospodin e, Ivan Ivanji, nakon e, kraja drugog svjetskog rata, nakon što je uspio ostati živ u logorima Buchenwald i Auschwitz, e, vraća se u postratnu Jugoslaviju e, kao svjedok e, novih užasa, ali i kao sudionik e, jednog velikog optimizma i zamaha u razvoju jedne zemlje. E, te stvari su se događale paralelno, a o njima će nam e, gospodin Ivanji sad reći nešto više. E, najprije ću vas pitati nešto o postiratnim užasima, o kojima se kod nas nije baš govorilo. Evo, prvi koji mi pada na pamet je progom podunavskih švaba. Dakle, to su ljudi koji su masovno prognani iz Jugoslavije sa svojih, iz svojih kuća, koji su prije toga bili zatvarani u logore, o kojima šira javnost Malte ne, ne zna ništa, ali vi ste se dosta bavili tom temom i istraživali progom podunavskih švaba. Ja sam prvo napisao po dogovoru sa nemačkom radijostanicom VDR. Jedan fičer od 55 minuta na tu temu. Ja sam to ispitivao jer oni Nemci koji su tu ostali i stradali bili su ubedjeni da su nevini. Jer je čak bila Himlerova naredba da se napuste teritorije kojima prete bande, to je bilo njega like, banden gefeldete. Tako da su svi oni koji su bili stvarno krivi su, ili skoro svi su otišli. Znači to su bili nevini. Pa sam ja razgovarao sa raznim ljudima oko toga i napravio taj fičer koji je i nagrađivan. Dobro, to je naravno prijalo zapadno-nemačkim ušima. Onda sam od toga napravio tekst koji je iza, izašao tri nastavka u, u Ninu tada. I onda je to ušlo u moju knjigu guvernanta. Tako da sam tu temu obradio. Pa ja recimo pitam čovjeka koga sa nadimkom pešel, gibar. Pa kaže pa kako ste to ubijali? Pa kažem, da je dovolj šlava, pa reko, ajde, da ga ubijemo. A je se ik od tvojih bunijo? Moji se niso odrekli toga, smo ubili. Razgraš. In onda ti logari, ki niso bili logari v smislu nemških koncentracijskih logar. nego logori da se umre od bolesti ili od e, međusobnog zaraživanja. U stvari poluotvoreni, ajde vi bešte. Tu su naravno i velika stradanja e, onih dijelova hrvatskog, odnosno srpskog naroda koji nisu pristali uz novu komunističku vlast. Još prije toga e, bilježimo masovne zločine nad domobranima, ustašama i civilima koji su bježali na zapad. Međutim, u Hrvatskoj se manje govori o tome na tom povratku iz Blajburga su stradali brojni Srbi koji su pripadali Četničkom pokretu. Ne. Zatim, ovaj, dakle, nisu, iako je Hrvatska uzela to za svoj nacionalni mit, to nije samo stradanje Hrvata. Poslije toga, 1948. godina imamo Goli otok, zatvaranje komunista koji, za koje se sumnjalo da će pristati u Staljina, odnosno koji su sumnjičeni da, da će pristati u Staljina, odnosno koji su prijavljeni, a nisu ništa krivi, nego je neko iskoristio situaciju da ih prijavi. To negdje je doba kad vi ulazite u svoje zrele godine. Jest, odnosno, ula, ula, ne u zrele, ulazite u svoju prvu mladost gdje ne, ste ne, radno ne, sposobni. Ne vi postajete novinar, jeste li vi u to vrijeme znali za sva ova stradanja o kojima ja govorim i mislite li da se e, jugoslovenska historiografija prema tim stradanjima trebala postaviti drugačije i bi li to nama pomoglo da provarimo tu traumu, da taj e, Blajburg... I, i, i druga mjesta stradanja nisu tako živi danas u našem... Odgovor je Nedvić da, koji je bio mojih godina, a kaže da ne zna, onda laže, ne može da ne zna. Tip koji je komandovao onima koji su ubijali ljude iz Bleiburga, poslije bio neki rukovodilac Saveza sindikata, poznavao sam ga, koji je komandovao tim. Jer Tito nikad nije imao pojma ni o čemu. On, on nije davao nikakva naređenja, on je bio iznad toga, pa svoj prljavi posao. Znao da je posao je, kaže, mora da je neka pizdarija. Mislim, oni ne znaju, nemaju pojma, ali sve su znali. Mora. Bili ste ti prevoditelj 20 godina, kako bi njega historija e, istorija, odnosno povijest trebala gledat s obzirom da je znao za te prljave stvari, je, je li za državnika u takvim okolnostima neminovno, neminovna takva stvar? Ja tvrdim da. Ako se desi da je neki državnik pošten kao Willy brant, propit će se i propašće. Nemaš ako gledaš titove lavlje oči, ma kako ljubazan on bio, ma kako dobro pamćenje imao, ne može čovjek da priđe, a da ne pita prvo za porodicu, a sve pamti pravi je slon. Kad mu vidiš oči, onda znaš koliko je sad. Mislim, da, takvi su. Dok razgovaram s vama... A ja o, sam o, o Titovac, Titu, ajda, i Ne tarbiča. izlazi mi iz glave vaša misa o, o genocidu u Srebrenici. Ja slušam dijelom vaš odgovor o Titu, a, u glavi mi je ta srebrenica. E, znate zašto? Zato, ne znam, mislite li vi na to, a ja mislim da je potrebno misliti i na to, da li će taj vaš stav, mislite li, nekog povrijediti? I na koji način? Znam da će povrijediti, ali zašto da lažem ja nemam više potrebe nikom da se umiljavam, toliko interesantno da me neko od njih ubije, nisam, pa ako bi došlo, bilo bi zanimljivo za, za civiza na kraju za moje knjige. Nisam tu naročito zainteresovan, ko će se... Pa mislim, ako su svi na moje strani, šta sam ja onda ništa. Prije nego što ste završili, prije nego što su vas delegirali kod Tita da budete Tito prevoditelj, vi ste počeli raditi kao novinar. Najprije kao suradnik mladog borca na preporuku Dobrice Ćosića. Jeste. E, potom u mladosti. Isto u mladina. Pa u mladosti, jel? E, radili ste sa legendom jugoslovenskog novinarstva također, Jugom Grizeljem. Ja. Koji tog trenutka dolazi iz Golog otoka i, i radi s vama to novinarstvo. Dakle, s jedne strane vi znate da ta država zatvara ljude jer ne misle isto onako kako bi trebalo mislit ali s druge strane osjetite da stvarate novo društvo. Kakav je to osjećaj? To je nekakva rastrzanost. Jeste, ali uvijek u mislima da budućnost je važnija. To preovladava. Svinjarije se događaju. Mislim, to opet kad te ista institucija hapsi, sudi i izvršava, to je ono što sam rekao i protiv Haga, to je bilo ono da se pojedinačno izvodi na sud, pa imaš odbranu, pa optužbu, pa te pre ili kasnije osudi na nešto, to dobro, ako... I to može da bude nepravedno, ali to je neki postupak, a ovo je naravno meni bilo odbojno. A... ko što je rekao negdje da se bunim protiv toga, ja se ipak nisam usudio. Bojali ste se? Pa dobro, sve imalo svoje granice. Je li vam Grizelji kad pričao što su mu ne. radili na Golom otoku? Ne, niti sam ga ja pitao iz učtivosti. Ali ja Grizelju uvijek dodajem što se zaboravlja sta, ovog uh, Stanka Vrzića, fotoreportera oca jugoslovenski novinski fotografije. Jeste, fotograf, ali foto on je reporters. tako interesantan, mada ja njih stavljam u isti red. To su... Ja sam spomenuo Grizelja zato što je Grizelj u široj javnosti puno, po, puno poznatiji. Da, ovaj mada... jeste, i on je sigurno veliki novinar bio. Vi ste zapravo htjeli, kad ste došli u novinarstvo, raditi vanjsku politiku. Ali da li su vam zabavne strane s tim što ste se uspjeli izboriti da pratite Austriju, Njemačku, i mađarsku. Samo dve da se zadržimo, dve njemačke, da. A ono što je u vašem, po mom mišljenju, a i vi ste mi to tako spomenuli, vrh vašeg novinarskog rada je to da ste šest izvještavali iz Mađarske za vrijeme Mađarske revolucije, gdje ste vidjeli zaista svašta. Međutim, imali ste odličan ulaz zaljubili ste se u jednu od žena i ona u vas koje su vodile taj ustanak htio bi da nam nešto ispričate o mađarskoj revoluciji to ja kažem to je moj master iz novinarstva to je da sam bio ratni dopisnik negdje gdje se pucao ozbiljno i gdje su da manderama kad idem u hotel visili ljudi s žutim cipelama ali dobro, to o tome sam govorio. Zašto sa pisali. žutim cipelama? Zato što se mislio da ko ima te žute cipele da je radio za tajnu službu AVH. Dakle, u Mađarskoj ako ste slučajno imali žute cipele mogli ste stradati. Jeste, onikovaž. jeste ko u nekim delovima Jugoslavije u sremu sigurno ako ste nosili kožni kaput iz Indije. Nakon tog nakon Mađarske revolucije vi se zapravo vraćate i postajete tito prevoditelj. Kako je došlo do toga? Nije bilo lako doći do Tita. Kako ste vi došli na tu poziciju? Rulo pozvaše me da prevodim e, austrijskom predsjedniku vlade koji je dolazio, a Pera Stambolić bio tada predsjednik Saveznog izvršnog veća. Tu sam prevodio, to se svidjelo koči. Ko reka bili ste dobri, sad vas kod Tita i tako je to počelo. Zanimljivo da ste imali priliku poznati Franju Tuđmana. Da, velikog je li Jugoslovena. Jeli se sjećate njega ili ostavi ikakav Brlo dojam na vas? Jeste vrlo pozitivan. Pozitivan? Kakav? Smeš? Dobro, Franjo Tuđman je bio predsjednik Partizana stanova u Resavskoj ulici, u jednom finom četvorosovnom stanu. Bio je vojnika pismen, već imao sam posao sa raznim generalima koji su bili nepismeni, ali on je bio pismen, umeo da se izražava. Onda je unapređen za general majora, pa smo popili jeli, u čast njegovog napredjenja. On je tada postavljen za direktora vojno historijskog zavoda, što je značilo to je kraj vojne karijere, jer da je trebalo da raste, kao general, morao bi da preuzme korpus. On je s tim bio zadovoljan, jer njega je istorija zanimala. Tako da, a kažem, bio je veliki Jugoslove. Niste osjetili natruhe Ni, e, hrvatskoj nacionalizme? Ne. Njega je zanimala hrvatska istorija, pa malo ću fino Dragi gledatelji, bio je ovo Ivan Ivanji, književnik, prevoditelj i svjedok povijesti. Izuzetno mi je drago, hvala vam još jednom. Hvala vam, gospodine Ivanji. Hvala, hvala vam